Ja sam Jelena Pavičić-Vukičević i trenutačno vodim grad Zagreb, a uz vašu podršku vodit ću ga i iduće 4 godine. Nalazimo se u vrlo teškim vremenima koja ne trpe nesnalaženje i eksperimente. Jamči vam zadržavanje postignutog standarda, stečenih socijalnih prava i sigurna radna mjesta. Dodatnu podršku obrtnicima i poduzetnicima u prevladavanju posljedica pandemije i potresa. Potres koji je prije godinu dana pogodio naš grad ostavio je posljedice na naše živote i velike materijalne štete, ali i pred sve nas stavio nove izazove. Jedan od najvažnijih izazova jest urbana obnova Zagreba kojom ćemo naš grad istinski uvesti u 21. stoljeće, pritom čuvajući tradicionalni burgerski štih i način života. Urbana obnova nije samo obnova zgrada, nego cjelovito promišljanje o budućnosti razvoja Zagreba i života u njemu. Uvjerena sam da ćemo kroz urbanu obnovu dobiti priliku trajno promijeniti lice našeg grada na bolje. Želim naglasiti da ću od prvog dana mandata uvesti pravilo po kojem ću odlučivanje o svim projektima, počevši od kvartovskih tema pa do najvećih gradskih investicija, uključiti sve građane. Bez vas se, dragi sugrađani, neće donijeti odluka o niti jednom projektu. Drage Zagrepčanke i Zagrepčani, spremna sam odlučno i odgovorno voditi grad u smjeru novih promjena koje će odgovoriti na sve izazove života u budućnosti. Uz mene grad Zagreb dobiva novo, ali provjereno lice, zajamčenu sigurnost, ali i priliku za još kvalitetniji život. Jelena Pavičić-Vukičević, vaša gradonačelnica.